Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV. Lojalnost gostu i sigurnost kao uvjet održivosti turizma, važnost suradnje i komunikacije s policijom te pitanja o najčešćim problemima iz domene rada policije tijekom turističke sezone samo su neke od tema o kojima su danas užežin špice turističke sezone raspravljali čelnici turističke zajednice MUP-a i Hrvatske gospodarske komore u Splitu. Turisti u Hrvatskoj traže osjećaj mira, i mentalnog i fizičkog. Jedan od ključnih faktora koji pruža gostima takav osjećaj je i činjenica da je Republika Hrvatska jedna od najsigurnijih zemalja, a zato su zaslužni i policijski službenici. Policija redovno radi svoje aktivnosti sukladno prosudbama rizika i broju ljudi, intenziviraju se aktivnosti u turističkoj sezoni, aktivnosti su usmjerene na sve segmente rada policije, od granične kontrole, temeljne policije, javnog reda i mira, kriminalističkih poslova i jednako tako operativne suradnje između policijske uprave Splitsko-dalmatinske i susjednih policijskih uprava. Naša suradnja se ne fokusira samo na radne sastanke, znači mi surađujemo cijelu godinu, intenzivno surađujemo na brojnim projektima, osmišljavamo zajedno brojne aktivnosti koje pomažu ne samo našim gostima, nego već i našim građanima da je stupanj sigurnosti u našem gradu što viši, da se osjećamo ugodno svi u našem gradu i da svi znamo, apsolutne sigurnosti nema, ali evo mi se trudimo da zaista zadovoljimo one osnovne preduvjete da bi nam svima skupa bilo bolje. Radni sastanci kao što je ovaj godinama su se održavali zajedno sa komunalnom službom, lučkom upravom, čistoćom i ostalim tvrtkama od posebnog značaja za sugrađane, pogotovo unutar sezone. Međutim, ove godine turistička zajednica je odlučila organizirati radni sastanak samo sa predstavnicima Ministarstva unutarnjih poslova, kako su oni ipak jedan od najključnijih faktora u održavanju sigurnosti i sklada u gradu koji ponekad ima čak i do 50% stanovnika više usred sezone. Jako puno pozornosti građani, to jest državljani strani u dolasku u Hrvatsku poklanjaju na nekoliko segmenta sigurnosti. Nije to samo pitanje kaznenih djela, to je pitanje ekologije, buka, nasilje, kad pričamo o istraživanju. A mi smo u percepcijama gostiju sigurna destinacija, apsolutno sigurnosti nema, ali upravo zato i radimo na ovakvim sastancima, na ovakvim druženjima, na razmjenama znanja i iskustava kako bi u slučaju bilo kakve neugodnosti u našoj destinaciji znali kako se postaviti i kako postupati da bi naš gost bio što manje ugrožen. A u cilju šta jednostavnijeg i boljeg rješavanja problema tiskali smo i promotivne materijale na svim jezicima gdje u kratkim crtama pojašnjavamo kako gosti trebaju postupati u slučaju bilo kakvih znači neugodnosti, bilo kakvih krivičnih djela, krađe i slično. Na ispomoć dolaze i strani policijski djelatnici. Ovaj model ispomoći stranih policajaca pokazao se kao dobar kod mogućnosti intervencije. Ovim modelom se izbjegla jezična barijera. To je pozitivna praksa, to je prepoznato kao jedan hrvatski proizvod. To su ljudi koji ovdje imaju i između ostalog funkciju sigurnosti, osiguranja tog osjećaja sigurnosti za svoje državljane. Međutim, jednako tako služe i za promidžbu hrvatskog turizma, evo konačno i grada Splita i županije Splitsko-dalmatinske. Uz činjenice da iz godine u godinu opada broj kaznenih djela u Republici Hrvatskoj, a pogotovo u Splitsko-dalmatinskoj županiji, vjeruje se da će i po pitanju sigurnosti biti jedna kvalitetna turistička sezona. Učimo zajedno. Projekt je kojeg provodi Splitsko-dalmatinska županija u suradnji s 33 osnovne i 5 srednjih škola, a uključuje zapošljavanje 73 pomoćnika u nastavi i jednog stručno-komunikacijskog posrednika koji će biti podrška za 82 učenika s poteškoćama. Detalji programa danas su i službeno predstavljeni. U okviru projekta Učimo zajedno u Splitsko-dalmatinskoj županiji za školsku godinu na izmaku bilo je zaposleno 73 pomoćnika u nastavi za 82 učenika s teškoćama integriranima u redovni obrazovni sustav u 33 osnovne i 5 srednjih škola. Projekt vrijedan 2 milijuna i 800 tisuća kuna financiran je gotovo u cijelosti bespovratnim sredstvima Europske unije, dok je županija sudjelovala s 300 tisuća kuna. Kako ne postoji jedinstveni nacionalni pravilnik koji bi regulirao zapošljavanje asistenata u nastavi, uskoro kreće sve iz početka novi natječaj za narednu školsku godinu. Mimo ovog projekta iz tog znači Europskog socijalnog fonda, županija još sa 1.200.000 kuna sufinancira jedan drugi projekt u suradnji s općinama i gradovima, odnosno tamo gdje su djeca
gdje djeca pohađaju škole u toj općini ili tom gradu i tu sufinanciramo s 50% znači županija, i to je ovih 1.200.000 i 50% svaka općina ili grad. Uz taj projekt je ukupno radilo 130 pomoćnika u nastavi, a za sada je 45 osnovnih škola i 7 srednjih iskazalo potrebu za 208 djece s teškoćama. Mi smo prvi osnovali i oformili stručno povjerenstvo u Republici Hrvatskoj koji na jedan stručan i znanstven način, evo kažem tu je i liječnica školske medicine, tu su kolege pedagozi, članovi agencije i tako, dakle jedna stručna radna skupina koja ocjenjuje opravdanost tih potreba i da smo u tome na neki način bili prepoznati. Pročelnik Đonlić uputio i apel resornom ministarstvu da se što prije donese pravilnik koji je bio na javnoj raspravi. Smatram to nužnim jer ovo pitanje se mora do kraja urediti pravilnicima, zakonom. Za sada, kao što znate, ono je poprilično neuređeno, postoji više različitih izvora financiranja. Mi smo jako puno, evo, i u ovoj godini napravili u našoj županiji, bar u projektima u kojima smo mi uključeni, preko kojih smo naše pomoćnike zapošljavali, bilo da je riječ o našem vlastitom programu ili ovom europskom, izjednačili u primanjima. Županijsko stručno povjerenstvo za određivanje osobnih pomoćnika i pomoćnika u nastavi formirano je 2010. godine. Način na koji smo mi od prvog dana počeli djelovati je to da smo prvo oformili kriterije, odnosno da smo vidjeli, jer naravno nije bilo novaca za svu djecu, međutim na kraju se ispostavilo da smo pokrili, odnosno omogućili inkluziju sve djece sa asistentima kojima je bila potreba. Kriteriji po kojima su se vodili kod procjene potreba su motorička i senzoriška oštećenja, komunikacijske barijere i intelektualne teškoće. Moram se pohvaliti da svi ovi kriteriji koje smo mi donijeli još 2010. godine su isti sad takvi kriteriji koje je donijelo Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa. Sredstvima gradova i općina u ovoj godini financiramo 50 pomoćnika. Sredstvima Europskog socijalnog fonda kroz ovaj projekt Učimo zajedno financiramo 73 pomoćnika. Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa je financiralo 8 udruga na području naše županije i oni su zaposlili 56 pomoćnika. I još imamo saznanja da Hrvatski zavod za zapošljavanje iz svojih programa, čini mi se, Mladi za mlade, ima 4 pomoćnika. Dakle, ukupno je to bilo 183 pomoćnika u ovoj godini. A oni su davali pomoć 197 učenika. Inače, broj djece s teškoćama koje se prijavljuju na natječaj za osobnog asistenta je u konstantnom porastu. Od 19 prijavljenih u županiji prije 6 godina do današnjih 82 koji su ostvarili to pravo. Pod nazivom Zeleno svjetlo za zeleni park u Perivoju Vladimira Nazora u Zadru svečano je puštena u rad nova javna rasvjeta pribavljena EU novcem. Perivoj Vladimira Nazora i kraljice Jelene Madijevke dobili su novu ekološku rasvjetu. Zahvaljujući evropskom projektu CB Green u rasvjetu zadarskih parkova uloženo je oko 865.851 kuna. Rasvjeta nam je koštala nešto više od 800.000 kuna, s time da radovi su krenuli nekad u početku ožujka, a završena je 8. svibnja, točnije. Po čemu su specifične? Pa, specifična je ova rasvjeta. Ovo su LED rasvjetni sustavi. Ove lampe, ako ste primijetili, imaju jednu zaštitnu kapicu. Ona smanjuje znači svjetlosno onečišćenje. Također i štedi energiju u smislu naravno sredstava financijskih, te smanjuje emisiju CO2. Postavljanjem nove ekološke LED rasvjete samo je dio navedenog programa koji za cilj ima podučiti javnost o korištenju obnovljivih izvora energije, energetskoj učinkovitosti i načinima štednje energije u kućanstvima te na javnim površinama. Radilo se na tome preko 3 mjeseca, znači na promjeni rasvjete stare koja je bila prije u parku i stavljena je nova ekološka rasvjeta koja je ekološki prihvatljiva, ali njena nije funkcija samo ekološka, nego ona i štedi. Znači, same uštede na parku sada sa novom rasvjetom, promijenjena je ona žičana, jel, sa živom rasvjeta i stavljena LED rasvjeta koja štedi do 70% više od stare
rasvjete. To je ono što smo željeli pokazati, to je ono zbog čega smo se i danas ovdje okupili, da pokažemo da promoviramo uštede u potrošnji energije i da se zajednički ovako podružimo sa našim partnerima iz Mostara i Neuma. Projekt CB Green odabran je za sufinanciranje u sklopu IPA prekograničnog programa Hrvatska, Bosna i Hercegovina 2007-2013. Te je dana 1. travnja 2015. godine počela provedba ovog ukupno 499.328 eura vrijednog projekta. Ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za provedbu aktivnosti na području Republike Hrvatske vrijedan je 245.961 euro, a projekt se provodi u suradnji 6 partnerskih organizacija koje djeluju na području Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Riječ je o projektu za promicanje energetske učinkovitosti, on je usmjeren i za javni sektor, ali također i za privatne fizičke osobe, tako i za kućanstva. Kroz projekt je vrijedan negdje oko 500.000 eura, provodi se u suradnji 6 partnerskih institucija, od čega su 3 sa hrvatske strane, to su grad Zadar koji je nositelj projekta, Agencija za razvoj Zadarske županije Zadra Nova te udruga Eko Zadar. Sam projekt usmjeren je ka uporabi održivih izvora energije u Zadarskoj županiji i Hercegovačko-neretvanskom kantonu kroz zajedničke aktivnosti i kampanje podizanja svijesti javnosti o energetskoj učinkovitosti i uporabi sustava koji koriste obnovljive izvore energije u javnom sektoru. Bliže se kraj školske godine pa se i mnogobrojne vanškolske aktivnosti privode kraju. Tako će sutra u Hrvatskom narodnom kazalištu Zadar biti upriličena dodjela priznanja najboljim glumcima kazališne udruge Igrajmo se. Kazališna udruga Igrajmo se iz Zadra u Hrvatskom narodnom kazalištu ove srijede organizira treći Nobi, dodjelu nagrade za glumačka ostvarenja. Dodjela ove jedinstvene nagrade podrazumijeva dodjelu diploma svim glumcima Igrajmo se za 2016. godinu, zahvalnica suradnicima, te je ujedno i kolažni pregled cjelogodišnjeg rada same udruge. Ovo je baš bila jedna nova godina, mogla bih reći, onako kreativno posve drugačija, intenzivna. Započeli smo je s predstavom u Sjeni, čija autorica Lucija Bajlo, mogu reći da na neki način ovo je zapravo i njezina godina. Potom je nastavila 28. travnja sa predstavom Koji što brani, u međuvremenu cijeli niz nekakvih nastupa koji su se naredali evo i u suradnji s gradskom knjižnicom, pa obnavljanje na neki način ideje Iskre ljubavi nakon 11,5 godina, okupili smo se zapravo ponovno, bivši i ovi novi polaznici. I evo nas sada zapravo pred treću za redom dodjelu Nobija. Dodjela nagrade, koju je ove godine izradio Frane Šunić, svečano će biti otvorena premijerom spota pod naslovom Širiti svoja krila. Ono što nam je došlo novog sa Nobijem u ovoj godini je spot koji smo posebno za tu priliku napravili. Evo, Tomislav Pehar glazbu i aranžman, Nela Šarić nam je pomogla u vokalnoj pripremi naših pjevača, ja sam pripremila tekst i čeka nas premijera 1.6. ali zaista evo, veseli me taj dan jer će biti zaokružen izložbom naše dugogodišnje suradnice, izložbom fotografija Ive Perinčić. Već danima traju pripreme za ovu manifestaciju, jer sam program obilovat će i scenskim nastupima. Po čemu ćeš ti pamtiti školsku godinu u kazališnoj udruzi Igrajmo se? Pa pamtit ću je po lijepom druženju s prijateljima, nova upoznavanja i dobre predstave prije svega. Posebno se svidjela predstava iz 2015. godine u Sjeni. Bilo mi je stvarno predivno iskustvo glumiti u tome, posebno zbog muzike koja je iz moje drage trilogije Hobita i tako. I uglavnom bilo je lijepo iskustvo kroz cijelu godinu improvizacije i vježbe i stvarno ova godina je posebna. Spot mi se jako sviđa i pjesma isto, i melodija i tekst i sve. Pa glumiti na spotu je bilo prilično zanimljivo iskustvo, voljela bi da nastavimo sa takvim nečim i da se okušamo još u sličnim snimanjima i spotova i nekakvih videa i slično, jer mi se čini jako zanimljivo. Ovogodišnji Nobi bit će popraćen i izložbom fotografija autorice Ive Perinčić, dugogodišnje suradnice kazališne udruge. Cijeli program održat će se sutra s početkom u 19 sati u Hrvatskom narodnom kazalištu Zadar.
Svi ste pozvani. O uspjesima djevojačkog zbora Imotske glazbene škole dr. Fra Ivan Glibotić priču donosi naš imotski dopisnik Mio Zidar. Talent je iznimno važan za postizanje uspjeha, no posebnu ulogu imaju volja, trud i rad. Pa čak i kad se sve to poklopi, problema ima. No nikakvi problemi nisu spriječili ove mlade imotske glazbenice da u svoj grad donesu brojne nagrade. Pa do rezultata je jako teško doći, zato što se stvarno treba, osim redovne nastave, organizirati dodatna nastava i to jako veliki broj sati. Najveći problem nije volja učenica i njihovo sudjelovanje, međutim nama je problem prijevoz, jer mi moramo imati probe u kasne noćne sate, a cure imaju buseve do 7:30. Imaju ti školski autobusi koji voze samo 2 do 3 puta dnevno, ovisno koja je smjena srednje škole. Ali problem je taj što, znači, smo mi iz nekih udaljenih mjesta, na primjer iz Zagvozda, iz Runovića, iz neki su čak iz Bosne, susjedne Bosne i Hercegovine, i zapravo to sve je na našim roditeljima koji nas čekaju i zapravo oni su nama velika podrška, jer mi, na primjer, nama proba traje do 9 na večer. Uz ovakav rad, prvo mjesto i druga nagrada na državnom natjecanju za voditeljicu zbora bili su očekivani. Nismo mislili da će da će biti nekih velikih problema s tim, jer stvarno poznajem rad zbora, poznajem tu problematiku, iako svaki put kad je natjecanje idem s nekom drugom kategorijom, s nekim drugim uzrastom pjevačica, ali očekivali smo nagradu. Evo, neću biti skromna, očekivali smo nagradu, druga je sasvim zaslužena. Iako sam se ja potajno nadala da će biti možda čak i prva, jer stvarno imam izvrsne pjevačice. U našem zboru postoji nekoliko djevojaka koje još pohađaju osnovnu školu. Znači, naš zbor je od 14 do 18 godina, međutim nastupali smo u kategoriji koja podrazumijeva, znači, do 25 godina. I osvojiti drugu državnu nagradu i biti, znači, prve, nitko nije imao više bodova u našoj kategoriji, iako velika čast. No osim natjecanja, ove djevojke posebno ističu druženja i prijateljstva na kojima se temelji rad zbora. Osim pjevanja, osim nekih tehnika, mi smo tu naučili nešto potpuno novo. Naša priča se zapravo temelji na zajedništvu i prijateljstvu i nekim tim osnovnim vrednotama koje smo svi stekli ovdje. Već sam ovdje skoro pa 10 godina, od svojeg 3. razreda idem u zbor. I tako družimo se, pjevamo, ali to je puno zahtjevnije nego što općenito ljudi misle da je. Stvarno, imali smo u drugom mjesecu svaku večer probu po jedno 2 sata, neumorno stvarno, dolazili smo i subotom i nedjeljom i pjevali i vježbali. A svako je natjecanje, kažu ove talentirane djevojke, prilika za druženje i upoznavanje s kolegicama iz drugih zborova. Poznajemo ljude iz drugih mjesta diljem Hrvatske i bilo bi lijepo da se natjecanja održavaju češće nego svake 2 godine. Nastupali smo eto na Zagrebačkoj akademiji, to je bilo stvarno veliko ne samo za mene nego i za sve članove. Preliminarna studija temeljena na prikupljenim podacima iz ankete studenata koji sudjeluju u zborskom pjevanju pokazuje zamjetnu fizičku korist, uključujući povećan kapacitet pluća, poboljšano raspoloženje, smanjenje stresa, kao i uočenu društvenu i duhovnu aktivnost od pjevanja u zboru. Evo nas i u sportskim minutama. Članice ženskog rukometnog kluba iz Vranjica već su 3 godine u vrhu hrvatskog rukometa. 3 godine bez poraza i bez neriješenog rezultata. Time su zaslužile i prijam u Solinskoj gradskoj upravi. Vrsne solinske sportašice ženskog rukometnog kluba Petason Vranjici i dizačice Utega grada Solina donijele su u svoj grad vrijedne sportske medalje. Za prvakinje Hrvatske zamjenik gradonačelnika Dalibor Ninčević upriličio je svečani prijem. Naravno, nama evo u gradu Solinu, mene osobno i svima nama, to predstavlja iznimno zadovoljstvo kada možemo pročitati u sportskima i čuti na radiju i vidjeti na televiziji vaš uspjeh. Naravno da taj uspjeh ne bi bio moguć bez kvalitetnog rada u vašim klubovima, prije svega trenera koji su ovdje s vama, trenerice i trenera, zato se i njima od srca zahvaljujem i kažem, evo,
bit će prilike, ja se nadam, nemojte naštediti da ovakvih prijema bude i više i češće, da takvih uspjeha bude više. Kuriozitet generacije rukometašica rođenih 2002. i 2003. godine je da već 3,5 godine nisu poražene niti su bez neriješenog rezultata. Samo je jednom klubu od neovisnosti, samo jednom klubu, čini mi se Čakovcu, ako se ne varam, ili tako, to je uspjelo, ali evo uspjelo to i Solinu, odnosno rukometnom klubu Petasom Vranjic. Malo je enigma, ali nije enigma, dakle klub je ovaj uvijek bio rasadnik dobrih igračica, dakle to je sve rezultat predanog i upornog rada, dakle, naših trenera na čelu sa Antom Božićom, Suzanom Čokom Vulikić, našom profesoricom, našim Radomirom Mikelićom i našim tehnikom, evo posebno njima zahvaljujem na upornom i predanom radu. Prije svega bi se htjela zahvaliti svim trenerima, treneru Anti Božiću, trenerici Aniti Božić i trenerici Suzani Čokov Vulikić, koja trenutno nije ovdje, i svim mojim suigračicama, jer da nije bilo svih njih, ovo ništa ne bi bilo kako je i ne bi bilo moguće. Anđela Maloča ujedno je proglašena i najboljom igračicom turnira, a solinski dizači uteka itekako imaju svoje dame za podičiti se. Ove godine ženska ekipa kluba dizača Uteka i Solina osvojila je prvo mjesto u ekipnom konkurenciji, bio je troboj između Slavonije, Osijeka i Solina. I ekipa Solina zauzela je prvo mjesto za jedan bod ispred ekipe Slavonije. Jako teška konkurencija je bila i malo sreće, malo kalkulacija i zasluženo smo osvojili prvo mjesto. Poznata gimnastičarka Tina Ercega, sada i dizačica Utega u kategoriji do 53 kg u trzaju, diže 65 kg, a u izbačaju 79. Svi smo bivši sportaši i svi smo iz nekakvih nepopularnih sportova, gimnastika i penjanje, i ono, stvarno znamo što znači biti u sportu, što znači truditi se i ostvarivati rezultate. Došli smo u dizanje Utega koje je još manje popularno i eto, drago nam je s te strane da vidimo da se i taj sport nekako diže sve više i više, a pogotovo u ženskoj konkurenciji, i što možemo pridonijeti tome. Tina Erceg ove godine oborila i 3 državna rekorda u dizanju utega. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili napišite na našu e-mail adresu vijesti.st.mreza.tv. Možete nas pronaći i na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.